Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o savjesti, znači nastavljamo našu priču o klaster B-u, o zlu, o antisocijalnom poremećaju i danas bih htjela malo razmišljati o samoj savjesti. Jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam ako me pratite na platformi Patreon, tamo imate različite benefite ovisno o razini članstva. Također vam hvala na svim komentarima, da pače dopunite, podijelite svoje mišljenje. Ovo su ovako duhovno-filozofske teme, i zapravo problematika koja otvori više pitanja nego što da odgovora. Međutim, to je ljepota putovanja, tako da dapače iskomentirajte. Također vam hvala svima, znači na svoj podršci, na svim lijepim mailovima, na donacijama, na super zahvalama, ovaj mali gumb dolje desno. I hvala vam svima, znači koji radite sa mnom, bilo individualno, a bilo da ste u mojim edukacijskim programima. Znači, pitanje savjesti. Znači, govorili smo o tome kako, ako govorimo o klaster bio, mi tu govorimo o jednom zajedničkom nazivniku, a to je odsustvo savjesti, jel? I pravo pitanje onda, jel, ako mi tu govorimo o odsustvu savjesti, pravo pitanje je što je savjest, jel? Jer smo rekli da mi ne možemo razlikovati ljude sa savjesti i ljude bez savjesti, jedino eksperimentalno. Međutim, i to ima svoju problematiku. Jel? Šta znači, kako mi možemo zapravo sa sigurnošću tvrditi? I ono što je interesantno, mi tu ne možemo sa sigurnošću tvrditi, ali možemo jednostavno znati, u onom smislu imamo osjećaj i vidimo da jednostavno, jel to je to, jel? Znači to je savjest. U tom smislu ima jedan dobra misao. Duke Horton kaže: savjest je prozor našeg duha, a zlo je zastor. Jel? Tako da, i to je lijepo ovako metaforički, deskriptivno rečeno, ali suštinski to je to. Znači, savjest kao takva je prozor našeg duha. Znači, mi duh izrazimo kroz savjest, kroz prakticiranje savjesnog ponašanja. Međutim, savjest nije bihevioralna, znači ona nije suštinski ponašanje, ona nije kognitivna, znači ona nije u misli, ona je afektivna. Znači, mi ako govorimo o savjesti, mi nju osjećamo. Zato kažem, mi ne možemo po ponašanju, šta to znači? Mi ne možemo po ponašanju reći je li neko savjestan ili ne, jer sve se može interpretirati, znači i pro i kontra. Ne možemo je ni kognitivno, jer se sve može interpretirati i pro i kontra. Međutim, mi ju osjetimo. I ako je tomu tako, tu bih podijelila jednu jako dobru definiciju i po meni potpunu definiciju što bi bila savjest, koja kaže da je savjest osjećaj dužnosti koji je u suštini temeljen na emocionalnoj privrženosti drugom živom biću ili skupini živih bića ili cijelom svijetu, cijelom čovječanstvu. Znači, osjećaj dužnosti koji temeljimo na emocionalnoj privrženosti drugim bićima. Znači, savjest je nešto što u biti, kad tako gledamo, savjest je nešto što nas povezuje. Savjest nama daje svijest o tome da smo mi povezani. Znači, priča o savjesti je priča o povezanosti bića
I zašto je to bitno? Ako smo mi, zahvaljujući savjesti, osjetimo i svjesni smo da smo povezani, ako je savjest to što nas povezuje, onda što se događa ako mi u sebi nemamo savjest? Mi smo nepovezani. I to je problematika odsustva savjesti. I to je ono što je dobro u imanju savjesti. Ma koliko imanje savjesti nama može bitno, na neki način možda čak i otežati život, jel? Jer nam otežava neke odluke. Jer nas pogoni da činimo možda neke nepopularne stvari. Pazite, savjest, suštinski gledano, savjest ne poznaje zakon. I to isto dalje objašnjava da savjest mi ne možemo determinirati po ponašanju. Jer mi ako kažemo ne poznaje zakon, onda vi mene možete pitati, ok, ali u čemu je onda razlika klaster B i savjest? I sve se može interpretirati pro i kontra. Zato je jako bitan taj osjećaj. Vidjeti to, znači osjetiti to. Šta ti me hoću reći da savjest ne poznaje zakon? Ako majka ukrade da bi nahranila svoju djecu, onda je pitanje je li to postupanje, znači je li to kršenje zakona? Jeste. Ali zašto majka to čini? Je li ona zla ili je ona savjesna? Razumijete šta vam hoću reći? Znači, savjest isto ne poznaje zakon, međutim mi ako poznajemo savjest, onda možemo determinirati radi li se tu o dobru, znači djelovanju iz savjesti, ili se radi o zlu, znači djelovanju bez savjesti, znači ne znam, ukrasti da bi, ne znam, kupila još jednu kuću, a imam i šest. Razumijete? Jako je velika razlika, međutim, nominalno mi govorimo o krađi, zakonski gledano. Zato je jako bitna ta duhovna dimenzija i jako je bitno osjetiti o čemu mi tu govorimo. I onda mi možemo, znači, govoriti, ako mi imamo pet čula, znači ako govorimo o savjesti, znači otkud ona nama? I ja sam sklona, znači, upravo onom tumačenju, da mi imamo pet čula koja nama pomažu doživjeti svijet. Znači, vid, sluh, dodir, okus, miris. Imamo šesto čulo što je intuicija. I tek povrh tog šestog čula intuicije mi imamo savjest koja je zapravo to neko ljepilo koja nas povezuje, taj osjećaj dužnosti koji nas povezuje sa drugim živim bićima. Tako da, pitanje je onda kako se onda dogodi, ako svi imamo, znači pet čula, ako svi imamo u biti intuiciju, onda kako objasniti da postoji 4% populacije koji nemaju savjest? Je li savjest u biti nadogradnja, svojevrsni, jel, kompjuterskim rječnikom upgrade, koji jednostavno nisu svi instalirali, ili je tih 4% statistička pogreška? Tako da, ili je možda nešto treće, ili je tih 4% u biti služi kao kontrast, kao svojevrsno upozorenje svima sa savjesti šta bi bilo i šta je alternativa, znači, posjedovanju savjesti. Tako da,
Tu bi se dalo, jel, sad analizirati zašto je to tako. Međutim, ono što sa sigurnošću možemo tvrditi jest da savjest, da upravo savjest nama daje taj osjećaj povezanosti. I ma koliko smo mi svjesni možda nekih otegotnih okolnosti do kojih dolazimo upravo zbog te savjesti, svaka osoba sa savjesti, čak i kad razmisli, će reći u nekim teškim trenucima da ju upitate bi li radije bila sa savjesti ili bez, osoba će vam zapravo reći, ma ne bi ja baš bez savjesti. Razumijete? Tako da, jer upravo savjest na neki svoj, samo sebi svojstven način, na velike ili na male načine, zapravo mijenja svijet. Čini ovaj svijet boljim mjestom. Čini da su naši jači. Tako da vidite šta ćete učiniti u svijetu danas. Hvala vam puno na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Hvala vam na komentarima, da pače iskomentirajte. Također, hvala vam puno na svim donacijama. Hvala vam na super zahvalama, ovaj mali gumb dolje desno. I hvala vam svima koji radite sa mnom, bilo individualno, a bilo putem mojih edukacija. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!